Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4, oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Bako, čitaj nam priču o Oblutu. Da vidimo. To se dogodilo kad je Oblutak imao tek 3 godine. Zove se Oblutkova ljetna noć. Kad će doći? Mislim da će doći svaki tren. Uđi, Bako! Ne mogu proći. Uf, Bako! Prevelika si! Baka je bila Oblutkova i Ružičina najdraža dadilja na cijelome svijetu. Zdravo, djeco. Što to imaš, Ružice? Nakon što su mama i tata otišli, baka se igrala s Oblutkom i Ružicom. La, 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 la. Zatim je došlo vrijeme za spavanje. Dok je baka čitala Ružici priču i uspavljivala je, Oblutak se umivao i prao zube. Zatim je otišao u krevet i čekao baku da njemu dođe pročitati priču. Bako! Bio je jednom jedan veseli dječak. Dok je baka koji se čitala zvao priču, Oblutak je bivao sve pospaniji. Laku noć. Au! Gilberte, bježi! Oblutak se opet sasvim razbudio i nikako nije mogao ponovno zaspati. Pokušao je namjestiti jastuk. No, to nije pomoglo. Bilo je ljeto i još se nije smračilo. Kako bi Oblutak mogao zaspati kad je u sobi toliko svjetla? Uf! Spavanje na obrnutoj strani nije pomoglo. Oblutak zaista nije mogao spavati i već je bio prilično mrzovoljan. Hej, spavaš na krivoj strani. Glava ti ondje gdje bi trebala biti stopala. Bako, ne mogu spavati. Pa nisam iznenađena. Ovdje ima previše svjetla. A vidim i zašto. Nemaš zastora. Gdje su? O da, sjećam se. Tvoja mama odnijela ih na čišćenje. Imam ideju. Oblutka je veoma zanimala bakina ideja. Eto, dragi, noćno nebo. Sad ćeš moći spavati. Hvala, Bako. Ali ako je noćno nebo, mislim da nešto nedostaje. Zar ne? Jesi li spreman? Divno. Oblutkovo noćno nebo bilo je tako lijepo i bajkovito da je vrlo brzo zaspao.